došao sam iz noćne smjene da kupim ulaznice za porodicu za utakmicu drugog pretkola konferencijske lige. Inače sam zaposlenik Željeznica Federacije na poziciji one mašinovođe vozi voz. I evo, kao što sam rekao, došao sam iz noćne smjene da kupim ulaznicu. Malo sam pospan, ali izdržat će se nekako. Koliko ste već u redu? U redu sam neki sat i pol. Hoće li Žega pobjediti?